uveličiti ga slavnome tijelu svome. Preporučimo stoga brata svoga gospodinu da ga primi u svoj mir i tijelo mu uskrisi u posljednji dan. Nad mrtvim si Lazarom suze lio, gospodine. Otri i naše suze, molimo te. Gospodine, usliši nas. Mrtve si budio na život. Podaj i našem bratu vječni život, molimo te. Gospodine, usliši nas. Raskajanom razbojniku raj si obećao. Uvedi u raj i ovog našega brata, molimo te. Gospodine, usliši nas. Brata našega oprao si krsnom vodom i obilježio svetim pomazanjem. Primi ga sada među svete i izabrane svoje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Brata našega hranio si na gozbi tijela i krvi svoje. Primi ga k stolu svoga kraljevstva, molimo te. Gospodine, usliši nas. A nas što tugujemo za svojim bratom, okrijepi utjehom vjere i nadom u vječni život, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče naš, koji jesi na nebesu, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Pokoj vječni daruj mu, gospodine. I svjetlo svječna svjetla njemu. Počiva u miru Božjem. Amen. Neba raduj se, kraljice neba.